Ljudima treba osobna rast, duhovna rast. Vrijednosti koje su bile posljednjih 200-300 godina na prvom mjestu su bile pare, snaga, kontrola. Sada više toga neće biti. Sada će biti druge vrijednosti na prvom mjestu. Ljubav, povezanost, integritet. I sada stupamo u vrijeme ženske energije, ali to ne znači ženske, nego intuicije, slušanja, strpljenja i tako dalje. Ja vama nešto kažem, firme, sve to što se danas događa, to što kažu da je kriza, to je čišćenje planeta, ok? Zbog toga se to dešava. I firme, i ljudi koji neće živjeti po ovim vrijednostima, neće opstati ili neće biti sretni i zadovoljni. I zato se sve ovo dešava. Ljudi trebamo početi drugčije razmišljati. Samo to je cilj. Ono što su nama sprogramirali u djetinjstvu naši roditelji, to više ne važi.